sve je zatvorenija, sve je manje kreativna i sve je manje inventivna. Sve je manje otvorena prema novim znanjima i sve je manje otvorena prema drugim ljudima u njoj samoj i prema drugim zemljama oko nje. Mi želimo, i ova stranka će zagovarati, da Hrvatska bude tolerantna i otvorena i progresivna društva. Kao što smo to činili do sada, činit ćemo i od sada. U vanjskoj politici Hrvatska vozi otprilike kao šinsko vozilo od Šida do Vinkovaca i natrag. Ne znam da li postoji ta prva. U svakom slučaju, ta vanjska politika nije dovoljno okrenuta prema svima koji Hrvatskoj mogu činiti relevantnu snagu, a posebno nije okrenuta svojim susjedima u regiji u kojoj je Hrvatska situirana. Ni prema Sloveniji, ni prema Bosni u cijelosti, osim prema pripadnicima hrvatskog naroda koji ne žive. Ni prema Srbiji, osim prema nekim drugim dijelovima bivše Jugoslavije, kad je to netko kaže da mora biti. Hrvatska u tom pogledu treba promijeniti svoju vanjsku politiku. Isto tako, treba zaustaviti porast netolerancije prema Srbima u Hrvatskoj. Porast proizvođenja nejednakosti Srba u Hrvatskoj. A jedan od uzroka nejednakosti jeste zadržavanje regionalne nejednakosti među regijama. I oni koji misle da će na taj način samo kazniti Srbe koji žive u Virovitičko-Podravskoj, Požeško-Slavonskoj, Sisačko-Moslavačkoj, Brodsko-Posavskoj, Ličko-Senjskoj ili Šibensko-Kninskoj ili sjevernim dijelovima Zadarskoj županije, varaju se. Varaju se. Ti naši ljudi, kao i oni koji su tamo doseljeni, žive u velikoj nemašti. Znate, međunarodni indeks siromaštva je 28.000 kuna prihoda godišnje. Koliki ljudi u Donjem Lapcu, u Gračacu, na području Gline, gdje smo bili nedavno, nemaju ukupno prihoda 2.100 kuna po domaćinstvu. Žive znatno ispod toga. A to je kriterij za granicu siromaštva, a kriterij za siromaštvo i življenje u siromaštvu je negdje oko 20.000 kuna. Međutim, Hrvatska ne samo da na taj način devastira i ne koristi svoje prirodne potencijale i svoje ljude koji tamo žive, Hrvatska, osim Thompsonovih pjesama, koje tako snažno čuva, osim veličanja ratnih pobjeda, šta povezuje Dalmaciju i Slavoniju? Koja je to proizvodna grana koja povezuje ljude u Splitu i Osijeku? Koji su to proizvodi koji povezuju ljude u Vukovaru i u Zadru? Podsjećam vas na to. Mnogi ste živjeli u Jugoslaviji i znate da veze nisu samo bile u pričama, u organizaciji, u upravnoj administraciji ili bilo čemu drugome, nego da se proizvodilo i da se radilo i da se putovalo poslom. Je li to tako sada? Nije.